Dubrovačke prometnice danas su opustošene, baš kao i inače dinamična poslovna zona. Državni praznik u sredini tjedna mnogima je došao kao zgodna prilika za odmor. No neki su sugrađani zaboravili što se danas zapravo obilježava. Znate li koji je praznik danas? Državni. Ne. Ne. Pojma nema. Koji je? Ipak našla se i pokoja duša koja povijesne činjenice ne zaboravlja. Antifašističke. Borbe. Naravno znam dan antifašizma, mislim da trebamo to slaviti, da se to ne smije zaboraviti, da se to ne smije nikad više ponoviti. Inače, dan antifašističke borbe državni je blagdan koji se obilježava u znak sjećanja na dan kada je u šumi Brezovica osnovan prvi sisački partizanski odred koji je ujedno bio i prva antihitlerovska postrojba u tadašnjoj Europi. Tim povodom predstavnici grada i županije položili su vijence u spomen grobnicu boraca Narodno-oslobodilačkog rata na Boninovu. Kod naših sugrađana stječe se dojam kako je zapravo nebitan razlog za odmor, već kako se on iskorištava. Dolazi mi rodbina na ručak, tako da ćemo se malo sastati. Ja sa ženom i sad će doći djeca na objed. Radim, ja sam u gostelji, nema odmora. Treba raditi. Ovako su obitelji, šetni, djecom. Dakle, slobodni se, ne morate raditi. Da. Ako je svaki dan, znači meni ljeti svaki radni dan, uopće iskreno ne znam koji je dan. Evo sa djecom na kupanju. I uživanci.